Dame i gospodo, poštovani prisutni, dobar vam dan. Jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Ovo je bilo referendumsko pitanje na koje su građani Bosne i Hercegovine odgovorili 29. februara i 1. marta 1992. godine. Većina građanki i građana Bosne i Hercegovine na referendumu opredijelili su se za nezavisnu državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, Bošnjaka, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Hrabrost i snaga volje iskazana na referendumu još jednom je dokazana kroz herojsku odlučnost i borbu da se sačuva bosanski integritet i suverenitet u međunarodno priznatim granicama. Na samom početku ove svečanosti u povodu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine pozivam predsjedavajuću općinskog vijeća Svjetlanu Zamboni Radovanović da nam se obrati. Poštovane dame i gospodo, prije svega želim da vas u ime općinskog vijeća pozdravim i uputim iskrene čestitke povodom 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. U našoj historiji će zauvijek ostati zapisani datum 29. februar i 1. mart. Jer tih dana većina građana naše zemlje jasno je dala svoj glas za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Samo pitanje i odluka naroda na tadašnjem referendumu je jasan putokaz kakvu državu i zemlju treba da gradimo i izgrađujemo, svi koji u njoj živimo, radimo i podižemo svoje buduće naraštaje. Bosna i Hercegovina je sačinjena od različitih identiteta, ali iznad svega Bosna i Hercegovina je identitet. Identitet viševjekovne tolerancije i zajedničkog života svih njenih stanovnika. Budućnost naše države je u integraciji, povezivanju, razumijevanju i zajedničkom nastojanju da generacijama koje dolaze ostavimo stabilan okvir za napredak, za izgradnju tolerantnog društva utemeljenog na evropskim vrijednostima i standardima, u kojem će i dijalog i uzajamno uvažavanje biti temelj napretka za sve. Danas je na svima nama odgovornost da zajedno, u duhu međusobnog uvažavanja i u skladu referendumskog pitanja, nastavimo graditi Bosnu i Hercegovinu kao demokratsku, naprednu i sigurnu državu kroz jačanje institucija vlasti, privrednog i ekonomskog razvoja, te kroz promicanje vladavine prava, društvenog osjećaja za pravednost i solidarnost. Iako je mnogo izazova pred nama, sigurna sam da ćemo zajedno stići do našega cilja, a to je dostojanstveniji i prosperitetniji život za sve građane i narode Bosne i Hercegovine. Neka nam dugo živi naša domovina, sretna u svojoj slobodi, progresivna u svojim ciljevima i ponosna na sve one koji su svoje živote dali za nju, za sve nas, za bolje sutra. Još jednom želim vam sretan 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Drago nam je da ove svečarske trenutke sa nama dijeli i Benjamin Hasanić, profesor muzike. Slijedi jedna od najljepših pjesama posvećenih domovini, Zemljo moja. Vidim rodni dom, svakog trena mislim na te, zemljo moja, zemljo moja. A u polju moja duša spava, usred žita kao zlatna postelja joj meka trava, zemljo moja, zemljo moja. I dok ja nisam tu, pokraj nje da skupa predamo se snu, svaku noć čujem glas,
se nema takav sjaj. Ovdje nisu takve trave, zemljo moja, zemljo moja. U tom klasu nek mi ljubav spava, nek me čeka, ja ću brzo doć. Nek je ljubi tvoja trava, zemljo moja, zemljo moja. I dok ja nisam tu, pokraj nje da skupa predamo se svu. Svaku noć čujem glas koji zove, dođi, sreća čeka nas. I dok ja nisam tu, pokraj nje da skupa predamo se snu. Svaku noć čujem glas koji zove, dođi, sreća čeka nas. Nadahnuto, onako, upravo onako kako smo to mi od našeg Benjamina i navikli. Obaveza svih nas jeste da se trajno sjećamo, doprinosimo očuvanju Bosne i Hercegovine, da radimo na njenoj izgradnji odgovorno i ponosno našim različitostima, zajedništvom i multikulturalnošću. Pozivam i načelnika općine Magle, Mirsada Mahmutagića, da nam se obrati. Poštovane dame i gospodo, cijenjena predsjedavajuća i dopredsjedavajuća općinskog vijeća, poštovani vijećnici, uvaženi predstavnici društvenog i političkog života, lider vjerskih zajednica područja općine Magaj, predstavnici boračkih organizacija, drage sportistkinje i sportisti, zadovoljstvo mi je sve vas srdačno pozdraviti i slaviti u ime općine Magaj. Prošle godine na ovom mjestu, u ovom periodu, obilježili smo dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine jednom sjajnom akademijom uz učešće naših omladinaca i najmlađih sugrađana. Danas nam ovdje zaista nedostaju, ali poštujući sve mjere koje su na snazi, tako i štitimo s nadom da će ovo sve biti juče i da ćemo nastaviti tamo gdje smo stali. Naša zemlja je kroz vijekove uvijek bila prepoznatljiva po svojoj historijskoj borbi za očuvanje nezavisnosti, suvereniteta i integriteta, te po dobrim ljudima koji su živjeli i danas žive u njoj. Građani Bosne i Hercegovine prije 29 godina većinom glasova jasno su rekli da na referendumsko pitanje, jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda, BiH, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Razmatrajući važnost ove odluke, dužni smo iskazati poštovanje za pokazanu mudrost i odlučnost svih građana koji su trasirali put nezavisnosti i ravnopravnosti izlaskom i glasanjem na referendumu 1992. godine. Bosna i Hercegovina je pokazala i po ko zna koji put u njenoj historiji dokazala svoju neuništivost. Oni koji vole, vodit će se ljubavlju prema svojoj domovini, dao su sve od sebe da sačuvaju njen međunarodno-pravni subjektivitet i u tome su uspjeli. Niko Bosancima i Hercegovicima nije mogao ubiti nadu ni vjeru u ono zašto su se zalagali, a zalagali smo se za isto ono zašto se zalažemo i danas, za državu jednakopravnih građana. Državu u kojoj je bilo, u kojoj ima i u kojoj će uvijek biti mjesta za sve. Mi danas moramo na jedan zreo način da se suprotstavimo
svim pokušajima podjele koje se nameću, bile one političke ili ideološke, Bosna i Hercegovina je naša zajednička, učinimo je boljom nego što danas jeste, ako ne zbog nas, onda barem radi generacija koje dolaze za nama. Ne smijemo dopustiti da vlastitoj djeci omrznemo kućni prag, te da svoju sreću i životne prilike traže daleko od svoje zemlje. Moramo im ostaviti nadu da ova zemlja može biti najbolje mjesto na svijetu za njih. Istaknimo zastave na Erbole i budimo ponosni što imamo domovinu Bosnu i Hercegovinu. Neka nas današnji dan podsjeti na sve utemeljitelje slobodne i nezavisne Bosne i Hercegovine, kao i branitelje njene ustrajnosti. Svim Bosancima i Hercegovcima, ali i svim građanima i ljudima dobre volje u zemlji i širom svijeta, onima koji vole svoju Bosnu i Hercegovinu, sretan 1. mart, dan nezavisnosti. Želim vam dobro, zdravlje, dug, život i da ovo teško vrijeme pandemije što prije bude iza nas. Živjeli, hvala. Like drevni, magle prolaze.
rekla bih, muzičkom pričom o našem gradu, počinjemo manifestaciju Izbor sportiste Maglaja. Radiotelevizija Maglaj po 15. put pod pokroviteljstvom općine i općinskog načelnika organizuje izbor najboljih u oblasti sporta. Iza nas je ostalo 14 organizovanih izbora na kojima smo nagradama i priznanjima sportistima i sportskim radnicima, sportistkinjama, entuzijastama poručili da njihov rad, trud, odricanja te sati provedeni na sportskim borilištima nisu bili uzaludni. A kako je to bilo ranijih godina? Prisjetimo se retrospektivom. U 2020. godini bila su otkazana velika svjetska sportska takmičenja. Pjesmu s tribina zamijenila je tišina. Duboko svjesni situacije sa pandemijom koronavirusa koja je uticala na sve segmente života pa i na sport, odlučili smo organizovati izbor i ove godine, cijeneći napore sportista i sportistkinja, sportskih radnika da nastave sa svojim aktivnostima tamo gdje su morali stati u martu 2020. godine. U ime organizatora obratit će nam se gospodin Hajrudin Fermić, VD direktora radiotelevizije Maglaj. Poštovani sportisti i sportski radnici,
Čast mi je i zadovoljstvo da u ime Faruka Zupčevića, direktora radio televizije Maglaj, kojim ovim putem želimo što brži oporavak i povratak u kolektiv, u svoje lično ime, kao i ime cijelog kolektiva radio televizije Maglaj, poželim dobrodošlicu i zahvalnost što ste danas tu sa nama. Hiljade radnih sati štampanog materijala, radio i TV emitovanih sadržaja posjećivali smo kao mala, ali društveno odgovorna medijska kuća sportu, sportskim radnicima, talentima, rekreativcima i vrhunskim sportistima. Radili smo to sa zadovoljstvom jer znamo da promocija sporta znači i promociju boljeg, zdravijeg života, srećnih pojedinaca i zajednice i zdravog takmičarskog duha. Radit ćemo to i u buduće. Tako, a evo i ova danas manifestacija koja se organizuje u neobičajnim okolnostima simbolički pokazuje naše opredjeljenje da to radimo i u buduće i pokažemo da znamo cijeniti i vrednovati aktivizam, dobar rezultat i napore svih aktera u sportu. Do sada smo imali nesebičnu pomoć lokalne zajednice i općinske administracije. Nadamo se da ćemo imati i u buduće i da ćemo zajedno raditi na istim ciljevima. Svim dobitnicima priznanja čestitam i želim još puno uspjeha, a svima nama sretan 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Na poziv organizatora, klubovi, sportske organizacije i društva nominovali su najbolje sportske rezultate postignute u prošloj godini, onako kako se to moglo pored silnih zabrana i ograničenja. Hvala svima koji su se odazvali našem pozivu. Puno hvala i onima koji su uputili riječi podrške radioteleviziji Maglaj, što istrajavamo sve ove godine organizujući izbor najboljih. Drago nam je da su i ove godine klubovi nominovali pojedince i uspjehe iz drugih sportskih sredina. A sve prijedloge sumirao je žiri i odlučio da se ove godine dodijeli 15 ravnopravnih priznanja u 5 kategorija s nadom da ćemo već iduće godine imati izbor onakav kakav smo navikli. Žiri izbora sportiste Maglaja činili su Elvir Arnautović, predstavnik pokrovitelja, Amel Bradarić, predsjednik Komisije općinskog vijeća za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, Maher Čaušić, sportski novinar i sportski radnik, Neira Bradarić ispred organizatora i Fuad Vrgovčević ispred Saveza za sport i rekreaciju invalida općine Maglaj. Nažalost, Fuad Vrgovčević prerano nas je napustio, ali u ovom gradu i svome društvu ostavio je neizbrisiv trag. Vrgovčević je dobitnik mnogih priznanja u kampanji koju organizuje naša medijska kuća. Za 2010. godinu bio je najuspješniji sportista invalida, za 2018. sportski radnik. U posljednje 3 godine bio je i član žirija za izbor najboljih. Između dva izbora napustile su nas još neke sportske legende ovog grada. Ostali smo bez izvrsnih odbojkaša, Drage Bubala, Mirsada Kotorčića i Željka Ružića, te Asima Musefendića, nekada člana košarkaškog kluba Maglaj. Hvala im i ovom prilikom što su dio svog života nesebično poklonili upravo sportu. Ponovo ćemo uživati uz Benjamina Hasanića, ovaj put sigurno najpopularnija pjesma o voljenom gradu Kiše nad Maglajem. Mogu misliti koliko je ljudi prolazilo ovim krajem, koliko je sunca bilo, kiše lilo nad Maglaje. Mogu misliti koliko je konjanika jurilo za ljubim zmaje, koliko je suza bilo u toj kiši. Sve je prošlo i sve će proći,
samo pjevač koji skita, dolazit će svake noći, da se čudi, da se pita. Sve je prošlo i sve će proći, samo pjevač koji skita, dolazit će svake noći, da se čudi, da se pita. Mogu misliti koliko je ljudi prolazilo ovim krajem, koliko je sunca bilo, kiše lilo nad maglajem. Mogu misliti koliko je konjanika jurilo za ljutim zmajem, koliko je suza bilo u toj kiši. Magla je, sve je prošlo i sve će proći, samo pjevač koji skita, dolazit će svake noći, da se čudi, da se pita. Sve je prošlo i sve će proći, samo pjevač koji skita, dolazit će svake noći, da se čudi, da se pita. Priznanje će i ove godine biti dodijeljena u 5 kategorija. Sportista, sportska ekipa, sportista invalid, sportski radnik, te dodijeliti priznanje za razvoj omladinskog sporta. Vrijeme je da dodijelimo priznanja u prvoj zvaničnoj kategoriji izbora, to je priznanje za razvoj omladinskog sporta. Priznanje će uručiti član žirija Mahe Čaušić, uskoro će mi se pridružiti ovdje na bini, a dobitnici priznanja su: košarkaški klub Marle kao sportski kolektiv okuplja više od 130 članova u 7 selekcija, od predpionira, pionira, kadeta, predpionirki, pionirki i kadetkinja, a tu su i polaznici sportskih radionica. Svake sezone košarkaški klub Maglaj igra i ligu mladih sa najmanje 2 selekcije, a klub ove godine slavi 62 godine košarkaškog sporta u Maglaju. Svi nestrpljivo čekaju ponovne odlaske na velike utakmice i košarkaške kampove. Škola odbojke, odbojkaškog kluba Mala, sekcija Novi Šeher i trener Almir Jašić, magistar sporta. U ovom dijelu magijske općine kroz odbojkaški sport okupljeno je više od 35 djevojčica uzrasta od 7 do 14 godina, što je veoma bitno za promociju sporta, a posebno omladinskog. Želimo da ovo priznanje bude podstrek odbojkašicama Novog Šehera i njihovom treneru Jašiću za jače, bolje, više. Selekcija škole rukometa rukometnog kluba Maglaj 2008. i mlađi sa trenerom Marijom Ninkovićem. Ovi dječaci budućnost su maglijskog rukometa. Prošle godine ova selekcija bila je apsolutni pobjednik omladinske rukometne lige Sjever, osvajači su međunarodnog turnira u Međugorju, a viceprvaci turnira u Metkoviću, Hrvatska. Više od godinu ovi dječaci, predvođeni trenerom Ninkovićem, ne znaju za poraz.
čestitke ovim mladim sportistima i sportistkinjama, neka im ova priznanja budu vjetar u leđa za još bolje sportske rezultate u 2021. godini. Sportski radnici važan su segment svakog sportskog kolektiva. Za njihov angažman u 2020. godini odužit ćemo se priznanjima. Priznanje u ovoj kategoriji uručit će Hajrudin Fermić, a u narednim minutama predstavljamo dobitnike. Ermin Bajrić, trener rukometnog kluba Maglaj, sa osloncem na domaće snage, sa igračima koje je i trenirao kroz selekcije škole rukometa, Bajrić je prošle godine ostvario zacrtani cilj, opstanak u Premijer ligi Bosne i Hercegovine osvajanjem 10. mjesta od 16 ekipa. Sigurno je da bi plasman bio i bolji da takmičenje nije prekinuto zbog pandemije. Odličan poznavalac rukometa i dobar strateg Ermin Bajrić uživa i veliko povjerenje uprave kluba. Damir Bašić, trener košarkaškog kluba Maglaj, osim što je trener u prošloj sezoni, dokazao je i da je dobar menadžer u sportu kroz dva projekta. Najbolja mjesta za najbolju publiku, kroz koji je postavljeno 350 sjedalica u dvorani, te zajedno za osvjetljen koš, zahvaljujući kojim je školska sala dobila novu i adekvatniju rasvjetu. Bašić je i član Skupštine Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine i zemljskog dobrovoljskog kantona. Izudin Husanović, predsjednik streljačkog kluba osoba sa invaliditetom Maglaj, nakon što je godinama bio jedan od najboljih strijelaca u našoj zemlji, Husanović se sve više okreće trenerskom zvanju i organizaciji streljačkog kluba. Pravi zaljubljenik u streljaštvo sa ogromnim iskustvom, pa neće više i ovaj sport popularan među djecom i mladima koji postižu odlične rezultate. Čestitamo dobitnicima priznanja, nema sumnje da će istim, ako ne jačim tempom, nastaviti u ovoj godini. Priznanja najuspješnijim sportistima i invalidima je treća kategorija izbora sportiste Maglaja za 2020. godinu. Pozvaću sada Amela Bradarića, člana žirija, da nam se pridruži i uruči priznanja, a zajedno ćemo pogledati pregled uspjeha u prošloj godini. Fuad Vrgovčević, član Saveza za sport i rekreaciju invalida Maglaj. Vrgovčević nas je prerano napustio početkom ovog mjeseca, a prošla godina je za njega bila izuzetno uspješna. Na internacionalnom kupu Sarajevo 2020. u disciplini lov ribe udicom na plovak, upravo je Vrgovčević bio majstor staze. Najbolji rezultat Fuad Vrgovčević je imao na kupu Federacije za seniore i seniorke, pecalo se na stazi Lađenica od Sarajeva. Ramo Bradović, član je invalidskog dvojkaškog kluba Autoservis Huso, i to od prvih dana. Takmičio se u prvoj ligi i premijer ligi sjedeće obojke Bosne i Hercegovine. Učestvovao je u svim uspjesima kluba, kako u ligaškim takmičenjima, tako i na turnirima koje su odigrali u našoj zemlji, ali i van njenih granica. Član je kantonalne reprezentacije koja je bila najbolja na državnim prvenstvima od 2015. do 2019. godine. Samir Fetić, član invalidskog odbojkaškog kluba Autoservis Huso. U sljedećoj odbojci od samog osnivanja kluba u Maglaju, jedan je od najzaslužnijih za klubski uspjeh prošle godine, kada je invalidsko odbojkaški klub Autoservis Huso osvojio prvo mjesto u prvoj ligi sljedeće odbojke. Na terenu borben, srčan, veliki motivator svojim klubskim kolegama, igra za svoj klub do posljednjeg atoma snage. Thank you.
reći da je u ime Foda Vrgovčevića, koji nas je, evo kako smo malo čas rekli, prerano napustio, priznanje primila njegova ćerka Irma, na koju je njen otac prenio ljubav prema sportskom ribolovu. Rami Bradariću priznanje će biti uručeno naknadno. A danas ćemo uživati u jednoj premijeri. Najbolji stihovi omaglaju na konkursu Moj grad, moja radost, koji je realizovan u okviru Malo ljeta u sred zime, tako je bio naziv projekta Doma kulture Eshem Muladić, a koje je napisala Anida Isić, učenica osnovne škole Maglaj, dobili su i svoju muzičku podlogu. Nju potpisuje Rubex Music. Poslušajmo sada kako to zvuče Anidini stihovi i Rubexova muzika u izvedbi Rajhana Efendića, koji je od svih učesnika upravo iz našeg grada imao najviše glasova za izvedbu na dječjem muzičkom festivalu. Moj grad, moja radost i Rajhan Efendić. Gospođa Svjetlana Zamboni Radovanović, predsjedavajuća općinskog vijeća, i dodijeliti priznanja. A zajedno ćemo pogledati uspjehe nagrađenih ove godine.
Invalidsko-odbojkaški klub Autoservis Huso prošle godine bio je na dobrom putu da se vrati u premijer ligu sjedeće odbojke Bosne i Hercegovine. Iako apsolutni prvaci prve lige sjedeće odbojke prema odluci Saveza ostaju u ovom rangu takmičenja i aktuelni su jesenji prvaci sa velikim šansama da se vrate u društvo najboljih ekipa naše zemlje na kraju ove sezone. Kadeti nogometnog kluba Natron od sezone 2020-2021. takmiče se u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine zajedno sa juniorima kluba. Kadetska selekcija Natrona prošle godine ubjedljivo je bila najbolja na igrama mladih Bosne i Hercegovine, a zahvaljujući tom uspjehu učestvovali su na regionalnim sportskim igrama i ponovno bili najbolji. I ovdje su pokazali svu raskoš talenta, nogometne vještine, suvereno vladali nogometnim terenom te bili pravi ambasadori svog kluba i Maglaja. Omladinske selekcije streljačkog kluba Maglaj sa trenerom Senadom Ujanovićem. Iako su na blizu 3 mjeseca morali prekinuti sa treninzima, mladi strijelci su ubrzo nadoknadili propušteno i dokazali to na organizovanim takmičenjima. Kadeti su u kantonalnoj ligi prvi, drugi su bili na federalnom prvenstvu i ligi, dok su juniori četvrti u ligi Zedo kantona. Među njihovim trenerima i Senad Mujanović, koji svoje znanje prenosi mladima. Čestitamo dobitnicima sa željom da ih prati velika sportska sreća. Posljednja kategorija izbora je dodjela priznanja najuspješnijim pojedincima, sportistima, sportistkinjama. Svoje priznanje primiće od načelnika općine gospodina Mirsada Mahmutagića, kome se ovom prilikom zahvaljujemo na pokroviteljstvu manifestacije koja je važna apsolutno za svaku sredinu. Žiri je donio odluku da priznanje za 2020. godinu dobiju. Edo Mehinagić, dugogodišnji je član rukometnog kluba Maglaj. Niz godina čini kostur romantičara, a svojim igrama plijeni pažnju kako domaćih, tako i inostranih ekipa. Ali Mehinagić uvijek pokazuje vjernost klubu u kojem je ponikao. Kako je na terenu primjer pravog sportiste i vođe ekipe, tako je i u privatnom životu primjer kakav jedan sportista treba da bude. Imad Hrničić, član streljačkog kluba osoba sa invaliditetom Maglaj, kategorija zdravi. Nakon uspješne 2019. godine, Imad u istom ritmu nastavlja i u prošloj godini. Prvak je Federalne lige Streljačkog saveza, najbolji je bio i na prvenstvu Federacije Bosne i Hercegovine, kao i u kantonalnoj ligi i kupu. Imad je osvojio prva mjesta na turnirima u Travniku, Bugojnu i Novom Travniku. Ajna Bradarić, članica odbojkaškog kluba Maglaj, u klubu je prošla sve selekcije, trenutno je članica prvog tima. Prošle godine, zajedno sa mlađom sestrom Belmom, našla se na širem spisku juniorki naše zemlje za učešće na evropskom prvenstvu. Poziv u jednu od reprezentativnih selekcija za Ajnu je bila velika čast. Hvala načelniku Mahmutagiću. Čestitamo i svim danas nagrađenim.
svima ujedinjenim pod olimpijskim sloganom brže, jače, bolje. Neka 2021. godina bude godina dobrih sportskih rezultata. Neka se raduju, neka prenose ime svojih klubova širom Bosne i Hercegovine, ali i dalje ako im se pruži prilika. Zamolit ću sada sve dobitnike priznanja da ponovno dođu na binu i da načinimo jednu zajedničku fotografiju kao uspomenu na ovaj dan. Iskreno se nadamo da ćemo u februaru naredne godine o pandemiji pričati u prošlom vremenu i da ćemo izbor organizovati bez ograničenja. Do tada želimo vam svako dobro. Čuvajte sebe i one koje volite. Svako vam dobro želimo. Što se sjaji, plavo žuti, žuto plavi, nek se pjeva, nek se sjaji.